Mjesno groblje u Sutivanu krije jedinstvene katakombe, rijedak primjer sačuvanih podzemnih grobova u našoj zemlji. Građene između 1909. i 1913. omogućile su najsiromašnijim građanima toga vremena dostojanstveno mjesto za ukop. Katakombe su postale i dijelom turističkih obilazaka Stivana, a posjetitelji im pristupaju s posebnom pažnjom i poštovanjem. Lijep pozdrav, dragi gledatelji, ja sam Jasna Damjanović, a ovo je Džir Sutivan. Silaskom kroz kapelicu na mjesnome groblju ulazi se u čudesne katakombe, građene po projektu stivanskog inženjera Alfreda Nonvelera. O njihovoj povijesti najviše zna neumorni čuvar baštine Roko Zuanić. Katakombe su u Sutivanu riješili jedno vrlo važno socijalno pitanje ukopa svih ljudi koji nisu mogli imati svoju grobnicu. Za iskop katakombi je bilo potrebno iskopati jamu veličine 17x17 metara, dubine 6 metara, što otprilike iznosi oko 1700 kubika materijala. Gospodine Zuanić, koliko ima grobnih mjesta u katakombama? U katakombama u obe dvije galerije na 4 nivoa sa svake strane ima 252 grobnice i 30 grobova ima u gornjem dijelu. Sa jedne strane 16 i druge strane 16, tako da ima ukupno 284 grobnice. Ima li u nas još negdje sličnog primjera grobljanske gradnje? Ovakav vid gradnje, katakombe, grobljanskog građenja je vrlo rijedak i ja ne znam da u Hrvatskoj ima ovo katakombe, posebno ne ovoliko veličine i ovoliko kapaciteta. Katakombe su postale i dijelom turističkih obilazaka kulturne baštine Stivana, o čemu nam govori Eti Ljubetić-Teka. Povijest katakombi i same katakombe po sebi, koje su vizualno jako atraktivne, su sasvim sigurno zanimljivi lokalitet za naše turiste i posjetitelje. Postoji velika želja, gosti se raspituju, pitaju, rado bi došli. Mislim da se tome treba pristupiti prilično nekako oprezno, ja bih rekla. Iako je to dio naše kulturno-povijesne baštine, mi smo iznimno ponosni na njih. Treba uvažiti činjenicu da je to ipak jedno mjesto od poštovanja i jedno mjesto koje je još uvijek živo groblje, gdje naši sumještani počivaju njihovi najmiliji. Tu je jako važna uloga turističkog vodiča, koji svojom pričom može pripremiti turiste za nekakvo poštovanje katakombi i ponašanje u samim katakombama. Uloga turističkog vodiča na ovom je mjestu posebno važna. Što vi najviše volite istaknuti? Ona priča koju recimo ja osobno volim istaknuti kad tu prolazim s nekim i pokazujem katakombe, je da su katakombe oličenje našeg Sutivana. Sutivan je, a i ne samo Sutivan, mnogo naših dalmatinskih mjesta često predstavljan krivo kao samo malo dalmatinsko misto, točka. Ili ribarsko malo misto, točka. To je jedna velika nepravda prema Sutivanu, koji je zapravo jest malo mjesto, ali velikih ljudi. A otud i priča o katakombama. Znači, naši školovani ljudi, Alfredo Noveler, koji se školovao u Italiji, ne znam se točno gdje, ali pretpostavka je u Veneciji, jer je moj tamo ujak živio, školovao se vani i svoje poznavanje gradskih prilika i života u jednom velikom gradu i centru kulture je prenio u svoj Sutivan. Eti, čini nam se da su katakombe i svojevrstan prikaz zajedništva Stivanjana kroz povijest. Ljudi su sudjelovali u radu. Evo, Barbaroko me naučio malo prije što nisam znala o prvom čovjeku koji je prespavao noć da bi ujutro bio prvi koji će zabiti mašklinu u tlo da bi se gradile katakombe. Kad je bilo potrebno novaca, pozvani su naši iseljenici, pa su tako novci za katakombe stizali iz dalekih zemalja, pa čak iz Bolivije, iz Australije, iz Novog Zelanda, iz Čilea, iz raznih zemalja, da su naši ljudi koji su otišli odavde, jel, što zbog filoksere, što zbog rata i tako dalje, pridonijeli tome da se naše katakombe izgrade i ožive. Tako da, ne samo da imamo priču Sutivana, više smo mi od običnog malog težačkog mjesta, mi smo mjesto velikih ljudi, a isto tako smo mjesto zajedništva, mjesto koje od sebe daje za svoju baštinu.